Dragi prijatelji, sa ovako, rekao bih, jednim ugodnim trenutkom dodjele diploma ovim našim mladim ljudima, HDZ-ovcima, tako nekako čovjeku srce postane veće kad vidi da doista Hrvatska i naša stranka imaju budućnost u mladim školovanim ljudima. I to ono što sam govorio, njih trebamo zadržati da ostanu u Hrvatskoj, jer oni će danas sutra sjediti na našim mjestima, u nekakvim našim uredima i skrbiti o Hrvatskoj, skrbiti o dignitetu, skrbiti o časti Hrvatske i skrbiti o kvalitetnom životu naše prekrasne domovine. Ali evo, neću duljiti jer ovdje smo dosta dugo, a i čeka nas 18 sati proslavna runu za one koji mogu doći, a svi ste naravno pozvani. Šta reći o današnjem danu? Hvala vam lijepo. Bila je ovo jedna inventura dvogodišnjeg rada, dakle jedan period od 2 godine u koji smo svi ulazili sa dozom strepnje. Doista, iskreno govoreći, ulazili smo sa dozom strepnje jer nismo znali u kojem smjeru će krenuti stranka nakon onog parlamentarnog poraza. Nakon svih trendova i tendencija i svih procesa koji se događali u našoj stranci. Ali, dragi prijatelji, tu je nekoliko puta spomenuta riječ jedinstvo. I doista i ja ću na kraju reći jedinstvo, ili jedinstvo koje smo počeli stvarati. Jedinstvo koje u prvi plan stavlja interes naše domovine, interes običnog čovjeka, Hrvata i svih onih koji žive u ovoj lijepoj domovini i smatraju svojom domovinom. Taj interes pojedinca uvijek je morao biti u drugom planu. I to je kvaliteta Hrvatske demokratske zajednice danas. Ja sam rekao i govorim, ovo nije drugi HDZ, ali drugačiji sigurno jeste. Zašto jedinstvo? Dragi prijatelji, svatko od nas voli domovinu Hrvatsku i ja koji tu sad stojim pred vama i govorim, ne volim više od bilo koga u ovoj dvorani, ali niko u ovoj dvorani ne voli više Hrvatsku od mene. Prema tome, tu smo izjednačeni. Šta hoću reći? Hoću reći da je Hrvatska skrb svih nas, da je Hrvatska zadaća svih nas, da je Hrvatska, kvalitetna Hrvatska, ono zašto se svi skupa moramo voditi, ako zbog ničega, ono zbog onih naših poginulih prijatelja, zbog našeg doktora Tuđmana i zbog 30.000 i ne daj Bože još djece koja bi htjela izaći iz Hrvatske. Prema tome, povijesnu odgovornost imamo. Hrvatska demokratska zajednica je na prvi povijesni izazov odgovorila 90. godina ili stvorila i obranila Hrvatsku državu. A danas Hrvatska demokratska zajednica ima povijesnu odgovornost vraćanja dostojanstva Hrvatskoj, ali i borba za kvalitetu života, borba za svako radno mjesto, borba za svaku egzistenciju u ovoj zemlji je naš primarni zadatak danas. Zašto je naša povijesna odgovornost velika i teška? Dragi prijatelji, moram i to reći, mi u Hrvatskoj imamo posla sa našim političkim protivnicima koji nisu prava i realna socijaldemokracija. Ja ne znam koja bi to definicija njih strpala, rekao bih, u taj okvir socijaldemokratskog izričaja, niti jedno. Ono što je njihovo vezano tkivo jest jedan otklon od Hrvatske države, od hrvatske neovisnosti, jedan problematičan odnos prema Domovinskom ratu, doktoru Tuđmanu i svim onim vrijednostima koji su stvorene 90. godina. Dragi prijatelji, primijetili ste svaki put kad dođu na vlast da se dogodi nešto čudno. 2 put su došli, ali mislim da nam je 2 put njihov dolazak na vlast velika škola. U gospodarstvu se ne napravi ništa, ali zato u svjetonazorskom smislu se napravi svašta. I kad dođu na vlast, kao da prestaje Hrvatska. Kao da prestaje Hrvatska. Kao da prestaje afirmacija svih onih vrijednosti za koje je poginulo 15.000 ljudi. I ti ljudi koji dođu na vlast i, rekao bih, u jednoj ideološkoj magli u kojoj funkcioniraju, pokušavajući nam progurati neke druge vrijednosti, kao da su preskočili sat povijesti 90. godina i tu nastavu povijesti koja je bila krvava i teška.
Mnogi naši su poginuli, mnogi naši su ostali invalidi, mnoge majke su ostale bez sinova, mnoge sestre bez braće i tako dalje i tako dalje. Prema tome, taj diskontinuitet koji se dogodi u Hrvatskoj kad socijaldemokracija dođe na vlast je nepodnošljiv. Jer i ljevica i desnica u svijetu su domoljubne i vole svoju domovinu. Izgleda da u Hrvatskoj nije slučaj. I to nećemo dopustiti. Bezbroj primjera kojima bih to mogao argumentirati, ali je premalo vremena za to. Zato, dragi prijatelji, stvorit ćemo Hrvatsku kad pobjedimo, jer 2 njihova mandata su opasna za Hrvatsku, jako opasna. Neću govoriti o gospodarstvu koje je prepašteno, nego i ovom segmentu koji sad spomenuo. Moramo stvoriti Hrvatsku u kojoj je poželjna, prava, autentična, domoljubna hrvatska ljevica. Svaka zemlja treba imati i desnicu i ljevicu u tom svom političkom spektru. Nama treba domoljubna ljevica. Evo, dobro došla je jednog dana, ali ova to sigurno nije. I zato oni moraju preživjeti svoju katarzu. I zato, prijatelji, dopustimo im da dožive svoju katarzu, a mogu ju preživjeti i realizirati samo kad budu u opoziciji. A mi ćemo i to uskoro omogućiti. I na kraju ove 2 godine, doista posebno zadnja godina, nas je krasila tim jedinstvom, rekao bih, i solidarnošću koju smo imali. Ja vas molim, tražim to od vas. Najprije zahvaljujem što ste prihvatili ovo moje izvješće, jer moja izvješća teško, ja mogu iskočiti iz nekih emotivnih okvira, teško se mogu staviti u okvir nekakvog činovnika pa pročitati govor, ja govorim iz srca, jer ono sve što imam i moj najveći kapital je ljubav prema Hrvatskoj. Hvala vam što ste to honorirali vašim dizanjem za i tražim od vas da i dalje budemo jedinstveni, jer je interes samo slobodna, ponosna, bogata Hrvatska u kojoj ljudi mogu od svog rada živjeti dostojanstvenim životom. A to može samo napraviti Hrvatska demokratska zajednica. Nitko više, čak ni nikakvi. Ne želim spominjati ljude sa desnog spektra, oni su uglavnom sa nama, ali nekakvi savez za Hrvatsku, i ponovit ću ovdje ono što sam rekao, najveći, najjači savez za Hrvatsku zove se Hrvatska demokratska zajednica. Prema tome, dragi prijatelji, učinimo još jače. Što se mene tiče, ja ću nastaviti ovom istom taktikom. Neću ništa raditi na svom takozvanom PR-u, neću ništa napraviti da budem zvijezda, ali ću sigurno sve napraviti da ova stranka bude najjača u Hrvatskoj i da pobjeđuje i da ostvari snove naših branitelja i da ostvari i realizira političku doktrinu doktora Franje Tuđmana. Hvala lijepo. Moj podatak nije bio da bi izmamio aplauz. Ja sam naime dobio zadaću da zatvorim 16. opći sabor Hrvatske demokratske zajednice. Evo, ja sam to sad upravo čekao. Hvala.